Ovo je priča o kojoj niste čuli dovoljno. Ovo je tema o kojoj se govori premalo, a o kojoj bi trebali svi znati. Ispričati ću vam jednu priču o dječaku koji je završio na mjestu tuge i boli, na mjestu na kojem nitko nije trebao nikada biti, a to je Auschwitz. Oleg Mandić rodio se u Rijeci 5. travnja 1934. godine. Živio je u Voloskom s obitelji i imao je, kako on kaže, najbezbrižnije djetinjstvo na svijetu. I onda je došao taj dan. 9. rujna 1943. godine kada je kapitulirala Italija. To je početak njegovog putovanja. Kada su počeli Njemci tenkovima dolaziti prema Voloskom, Olegov otac i djed pobjegli su partizane, a Oleg sa svojom majkom i bakom ostaje u svojem domu i sljedećih mjeseci biva izložen učestalim premetačinama i saslušanjima. Sa nepunih 10 godina Oleg je prisiljeno odveden u riječki zatvor Via Roma, gdje je prespavao i sljedeći dan nastavio putovanje prema zloglasnom tršćanskom zatvoru Coroneo. Nakon 2 mjeseca bombardiranja, uzništva i užasnih priča o krematoriju San Saba, Olega Mandića sa majkom i bakom ukrcavaju u stočni vagon i kreću u nepoznato. 3. dan putovanja stigli su na odredište, Auschwitz. Oleg pri izlasku iz vlaka opisuje strašan prizor od bodljikave žice, baraka i osmatračnica iz kojih vidljivo vire cijevi ubojitih oružja, te golemi dimnjaci iz kojih je izlazio gusti dim. Odmah na ulazu u Auschwitz razdvojili su muškarce od žena. Kako je u Olegovoj skupini bio mali broj Židova, završili su u logoru, a ne direktno u krematoriju. Oleg govori kako mu se prvi put osmijehnula sreća kada je u gužvi umjesto sa djecom koja imaju više od 10 godina završio sa majkom i bakom u ženskom logoru. Odmah isti dan Oleg postao je samo broj. U bloku se nalazilo 700 ljudi. Ustajali bi u 3 ujutro te odlazili na zajedničko pranje i potom prozivku, koja se svakog dana, bez obzira na vremenske prilike, nalazila na Apel placu. Na jednoj takvoj prozivci preživio je takozvanu selekciju u kojoj svaki 5. red istupa i prisilno odlazi u krematorij. Oleg Mandić bio je u 4. redu. Nakon prozivke odlazili su na rad koji je bio popraćen svirkom logoraša. Nakon 2 mjeseca Olega odvojili su od majke i bake i smjestili ga u revir, jer je od šoka od prebacivanja u muški logor dobio temperaturu. Dospio u zloglasni odjel blizanaca doktora Mengela, gdje se zadržao mjesecima. Tamo je bila najbolja hrana i spavao je sam u pravom krevetu. Drugi dječaci su samo, kako kaže, dolazili i odlazili, no tada još nije znao zašto. Mengele je izvodio strašne eksperimente na drugoj djeci. Oleg je ubrzo dobio ospice te je prebačen u zarazni odjel blizu kojeg je bila i njegova baka. Olegova majka se uspjela zaposliti kao bolničarka kako bi bila bliže svojoj obitelji. I tako je to nekako išlo, stalno u strahu od selekcija, a izbjegli su i marš smrti, te uz puno sreće dočekali noć sa 26. na 27. siječnja 1945. godine. Tada su oslobođeni. Oleg, njegova majka i baka bili su posljednji koji su izašli s tog mjesta strave i užasa, te su kasnije sa ostatkom svoje obitelji nastavili živote. Oleg je oprostio svim ljudima koji su mu prouzročili tolike boli i muke. I time dokazuje da je ljubav jača od mržnje, jer mogućnost oprosta nam pokazuje veličinu čovjeka.